Trudnoća je vrijeme u kojem žensko tijelo prolazi kroz hormonalne i fizičke promjene, a razdoblje nakon nje idealan je za pojačanu njegu i povratak u staru formu. Što se tretmana tiče, u prvom periodu odmah nakon poroda, dok traje faza dojenja, potrebno je paziti da ti tretmani budu bez nekakvih preparata koji u sebi sadrže aktivne tvari koje putem krvi dolaze do mlijeka i bebe. Jel? Znači, trebamo paziti da budu tretmani koji neće na taj način djelovati štetno bilo za majku, bilo za bebu. Upravo zato preporučuju se tretmani masaže, elektrostimulacije i tretman radiofrekventnim valovima. Elektrostimulacija je izvanredan tretman koji na jedan potpuno prirodan i vrlo prihvatljiv i vrlo dobar način podiže tonus mišića. Klijentice se pribojavaju tretmana elektrostimulacije jer je on možda kod prvog ili drugog puta malo neugodan, međutim mi krećemo sa lakšim intenzitetom u tim momentima, tako da kasnije kada se mišići priviknu na elektrostimulaciju, to kasnije postaje vrlo ugodno. Radio valovi, znači tretmani radiofrekventnim valovima, nam djeluju na kožu. Naime, oni djeluju tako da zagrijavanjem tkiva do određene temperature potičemo proizvodnju kolagena. Jel? Na neki način ta visoka temperatura izaziva kontrakciju fibroblasta koji u stvari potiču stvaranje i stvaraju kolagen u stanici, a pojačanim stvaranjem kolagena tkivo postaje čvršće. A kad su kritični dijelovi tijela u pitanju, to su trbusi koji ostaju i sa više masom tkiva i to tkivo se i koža se malo jače razvuče pa je treba vremena da se ona vrati, zato se preporuča ta radiofrekvencija. Područje bedara, stražnjice. Omiljeni u paleti tretmana njega nakon trudnoće svakako su masaže. Postoje različiti tipovi masaža, u ovom slučaju znači preporuča se anticelulitna masaža, ali nježnija anticelulitna masaža sa preparatima koji su neutralni, znači onda imamo više rad ruku nego rad preparata. I za kraj depilacija. Najčešći i najduži rad koji gotovo svaka žena vodi jest onaj s dlačicama. Nakon 9 mjeseci kroz koje je vaše tijelo prošlo kroz transformaciju života, a trbušić vam je zaklanjao pogled na donji dio tijela, priuštite si profesionalno uklanjanje dlačica i uživajte u mekoj i lijepoj koži. Nakon tretmana za njegu svaka će se novopečena mama osjećati lijepo. A poznato je da sretna mama znači i sretnu bebu.